Smirene boje u nijansama koje su prošle godine vladale interijerima ponekad dosade. Zato je svako toliko dobro malo osvježiti svoj životni prostor. U ovom slučaju radimo malo i brzo preuređenje kupaonice. Iz nje smo sklonili zelenu i sivu boju koje su u interijeru nosile smirenost. Dosta je mira, vrijeme je za malo živosti. Kako bismo oživjeli ovu kupaonicu, u nju smo odlučili unijeti samo jednu živu boju. Riječ je o tirkizno-plavoj. Kupaonski asesuar poput posuda za sapun, ručnika i nekoliko umirujućih svijeća bit će sasvim dovoljan da kupaonica poprimi novo lice. Kada tome dodate i kanticu za otpad te kupaonski tepih, cjelokupan dojam je zaokruženiji. Plava boja simbolizira povjerenje, odanost, mudrost, samopouzdanje, inteligenciju, vjeru, istinu i raj. Smatra se korisnom bojom za um i tijelo, te je snažno povezana s mirom i smirenošću. Iako je ovdje riječ o žarkoj nijansi, u svakom slučaju u ovoj ćete se kupaonici moći opustiti. A sada jedna potpuno drugačija priča. Pločice boje pijeska i drveni dekor na njima usmjeravaju dekoriranje kupaonice u mediteranskom stilu. Međutim, i tu možete biti originalni. Odlučili smo plave, zelene, smeđe i bež detalje zamijeniti ni više ni manje nego crvenima. Na taj je način u ovu kupaonicu unesena određena doza energije. Crvena je boja jedna od najpopularnijih toplih boja. Prvenstveno simbolizira energiju, strast i život. Ona nikoga ne ostavlja ravnodušnim. S obzirom na to da ubrzava krvotok i luči adrenalin, crvena djeluje motivirajuće. Međutim, može biti i pomalo agresivna, pa se ne preporučuje koristiti je u velikim količinama u interijeru. Samo nekoliko detalja, dovoljno je da ona bude primijećena i podigne energiju prostora taman na razinu koju treba. A na kraju krajeva, ako vam dosadi, uvijek možete u kupaonicu unijeti novi asesuar i tako joj vrlo brzo podariti novo lice. Lesnina, kreirajmo dom zajedno!